Nakon poraza u prošlom kolu, momčad trenera Milana Petrovića očekuje dvoboj protiv pločanskog sastava, koji je uoči ovog kola na visokom sedmom mjestu poretku 16 klubova. Gubili smo znači u Hrvacama, međutim treniramo cijeli tjedan, naporno dobro treniramo i okrećemo se Jadranu koji je 3 boda ispred nas na 7. poziciji. Idemo na pobjedu po svaku domaću utakmicu, nadamo se dobroj utakmici, dobrom rezultatu. U sutrašnjem dvoboju protiv Jadrana nedostajaće Šimun Horvat koji nije igrao ni u Hrvacama zbog ozljede koljena, dok je ostatak kadra na raspolaganju treneru Petroviću. Uoči posljednje kola prvog dijela, Gošk Dubrovnik 1919 zauzima 11. mjesto. Pa bar smo prije 2-3 dana o tomu pričali s trenerom, zadovoljni smo. U slučaju kad bi uzeli ova 3 boda protiv Jadrana, to bi stvarno bio dobar rezultat s obzirom na kadar, koliko nas ima, i jer nas ima 13-14 igrača koji tu iznose cijelu sezonu. Liga se nastavlja tek krajem veljače, da, velik malo veća pauza, međutim mi smo već oko 15.1. u pogonu, počinjemo trenirati, počinju pripreme da spremni dočekamo nastavak sezone. Utakmica 15. kola 3. Hrvatske nogometne lige skupina Jug, to jest županijski derbi između Gošk Dubrovnika 1919 i Jadran Luka Ploče, igra se od 13 sati na stadionu u Lapadu.